Baranja, obilaznice Nine i Privlake. Dakle, uvodno će nam Klapa Vir otpevati jednu prigodnu pjesmu. Nakon toga će nekoliko riječi reći gospodin Josip Škorić, član uprave Hrvatske ceste i investitora. Zatim gospodin Zrilić kao župan Zadarske županije i na kraju će prigodnim riječima se obratiti ministar mora, prometa i infrastrukture gospodin Kalmeta, simbolički pustiti cestu u promet, poglavito obilaznicu, i predlažemo da nakon toga se zajedno s nama u automobilima uputite i da obiđemo trasu, poglavito obilaznice Privlake i Nina. Evo toliko, pa Klapa Vir, izvolite. Kuka, krči sam vrtače, krči sam vrtače. Dokme zveket moti, dokme zveket moti, naziva sve jače, na žurna veliko zadovoljstvo što smo se okupili, iako smo htjeli da ovo prođe onako neformalno, snogu, putnički, i što ste pokazali ovako veliki interes za otvorenje ove današnje dionice državne ceste koju smo završili evo, u petak. Iako smo mi u Hrvatskoj navikli na puno veće građevinske poduhvate, mi u Hrvatskim cestama iznimno smo ponosni na završetak izgradnje dionice državne ceste D306, koja je građena u dvije faze. Danas ćemo pustiti ovu drugu fazu od Nina do Vira, koja je duljine 7,3 km i koja sa prvom dionicom koju smo pustili od Kožina do Nina zapravo čini jedinstvenu cjelinu u duljini od 16,8 km. Na ovu investiciju ukupno je utrošeno 91,3 milijuna kuna. I mogu samo reći da najbolje nazočnost svih lokalnih dužnosnika govori o značenju ove ceste. Naime, izgradnjom ove ceste, poglavito ovim izmještanjem ove kompletne trase od Nina do Vira, mi smo značajno povećali sigurnost sudionika u prometu. Izgradili smo praktički jednu potpuno novu cestu sa svim onim sadržajima koja daje značajan komfort svim sudionicima u prometu, što znači da smo kroz sva naselja izgradili pješačke staze, u cijeloj duljini trase izgradili smo biciklističku stazu. Zapravo, nadam se da će sve one gužve, sve oni do sada nemili događaje koji su se dešavali, da će se sada sa izgradnjom ove ceste u znatnoj mjeri smanjiti. Naravno, evo, u ime Hrvatskih cesta pozivam i buduće korisnike, sve korisnike, kako lokalno stanovništvo, tako i turiste, da se pridržavaju i prometnih propisa kako bi ta sigurnost, kako bi doprinjeli toj sigurnosti. Na kraju bi se želio zahvaliti svim lokalnim dužnosnicima od županije, gradova i općina. Želio bi se zahvaliti i projektantima tvrtki Ingris. Želio bi se zahvaliti i izvoditeljima radova tvrtci PZC Split, cesti Varaždin i Štrabak d.o.o. koji su zapravo na najbolji mogući način završili ovu investiciju. Još jedan put hvala svima i hvala vama na vašem interesu. Gospodine župane, Da se klapa više. Evo, gospodine ministra sa suradnicima, znači ovdje su s nama svi glavni ljudi iz sustava Hrvatskih cesta, sve i svi dragi načelnici, mediji, sve vas skupno srdačno pozdravljam i doista mi je drago da mogu biti nazočan ovdje na ovome važnom
događaju još jednom razvojnom projektu koji se događa ovdje na području naše županije. Direktor Hrvatskih cesta je rekao, htjeli smo to da bude što skromnije, a nekada bi se ovakvi projekti otvarali sa puno više bombe, ali evo, možemo reći da smo se mi navikli na mnogo projekata koji se događaju ovdje kod nas, tako da eto, otvaramo to na jedan, možemo reći, ne baš svečani način, ali u svakom slučaju je svečanost za ovo područje na kojem se mi sada nalazimo, a tiče se tri općine u našoj županiji. I ovaj projekt se uklapa u realizaciju naše županijske razvojne strategije u kojoj smo rekli da želimo vrednovati naše prirodne potencijale i kulturnu baštinu kao i centralni položaj na hrvatskom dijelu Jadrana. Da, u tom smislu da bi mi to doista valorizirali, dobro od toga živjeli, jako bitna je dobra prometna povezanost. A na našem području doista dogodila su se značajna ulaganja u prometnu infrastrukturu, počevši od autoceste, ulaganja u zračnu luku, ulaganja u luku Gaženica i doista možemo reći da se ovdje dogodile i događaju se velike stvari u prometu koje nam omogućavaju da stvaramo pretpostavke kako bi ova županija bila regija ugodnog življenja. Eto, i ja se nadam da će i ova cesta doprinijeti tome da se ovaj naš zapadni dio, pogotovo Vir koji je preko ljeta postane grad, dođe lakše i sigurnije. I stoga zahvaljujem ministru, on njemu ne baš tako ne zahvaljujemo mu kao da je iz nekog drugog kraja, navišli smo na njega, zahvaljujem njegovim suradnicima iz Hrvatskih cesta što su ulagali značajna sredstva u prometnu infrastrukturu ovdje na našem području. Svima onima koji će se voziti sa ovom cestom, želim sigurno prometati. Hvala vam lijepo. Evo, hvala gospođe i gospodo, poštovani župane, pozdrav na tebe i gradonačelnika Anina, načelnika Zubljaka i Vira, svakako predstavnike Hrvatskih cesta i klapu koja nam je, evo, nenadano, nismo to znali da će nam pjevati, i vas predstavnike medija. Danas kad jedan, evo, značajan i velik posao završen, jedan posao koji će rezultirati time da će i Vir, i Nin, i Privlaka biti bliže Zadru, da će Zadar biti bliže Ninu, Kožinu, Zatonu, Privlaci i Viru. Ova cesta je značajna iz nekoliko razloga. Najprije, kao smo već čuli, puno je na njoj poboljšana sigurnost i svi parametri te ceste su takvi da će sigurnost biti neupitno bolja nego što je bila do sad. U svakom slučaju bit će i veća protočnost. Druga, ova cesta je važna, to svi znate kao i ja, zbog i ljudi koji žive na ovom području, jasno, i njihove komunikacije s gradom i obrnuto, ali i zbog velikog broja turista, po čemu je ovaj zapadni dio Zadarske županije itekako poznat. Evo i sad kad smo dolazili, ova cesta je praktički puna automobila. I treća stvar, ja bih i nju spomenuo, ovo je cesta koja ima praktički duž cijele svoje dužine i biciklističku stazu, odnosno jednu šetnicu, i moće se koristiti za razne aktivnosti u smislu rekreacije, šetnje i raznih drugih događanja, čime će se moći i jedna dodatna turistička ponuda ponuditi na ovom području. Ja nemam šta drugo kazati nego evo izraziti svoje zadovoljstvo i doista sam sretan da ovaj posao gotov i da ćemo evo od danas, praktički od ovog trenutka će cesta biti puštena u promet, imati jednu novu, dobru, brzu, kvalitetnu, odličnu cestu koja povezuje, rekao sam, Zadar sa ovim zapadnim dijelom svoje županije, odnosno zapadni dio svoje županije sa gradom. Čestitam ja svim izvođačima jer doista je cesta napravljena odlično, imali ste prilike vidjeti kad se po njoj vozili. I svakako Hrvatskim cestama na jednom projektu koji je počeo 2008. godine, evo, s današnjim danom je završen. Reću i to na kraju da, evo, sa posebnim zadovoljstvom proglašavam ovu zadnju dionicu od 7,5 km, praktičku obilaznicu Nina,
Privlake pas Vekovira otvorenom i neka je svima koji s njom voze doista puno sreće, zadovoljstva, da imaju ugodnu vožnju, ali da uživaju u preljepom dijelu ove naše županije. Hvala lijepo. Evo, za kraj će nam još prije obilaska trase Papa Vir još jednu pjesmu.